Dragi gledatelji, došlo je vrijeme da ponovno skoknemo malo na farmu, a turistički vodič bit će nam mentor Joža, jeli? I vrijeme da pogledamo sve ono što se događalo u proteklih tjedana, pa rekli bismo i mjeseci. I sve se može svesti pod jedan jedini nazivnik, a to je ono što bismo mi željele, žene voljele nazvati preuređenjem ili ti makeoverom.